79 glasova, imala je treća nagrada. 73 glasa joj je bilo potrebno da osvoji publiku ove godine. Pjesma je Zavjet oca moga, pjevala je Kristina Glavan. Kako nam je rekla Kristina Glavan, nagradu će uručiti direktor festivala, gospodin Ivica Kalinić. Da, dobar opušten iz festivala. Nice way to say goodbye. Ovo je znači zadnje da možemo dati glasa. Žao mi je baš kad sam postao direktor festivala, ti je odnosno što bilo se mi dobra. I stvarno te hvala. Samo da ispravim ovdje Roberta za vrata. Moram to reći, mi smo to radili kad je u Njujorku nestalo struje, ti si imao dolje, znaš, zato ovo je sve to radilo, jedva smo do vrha došli. To nije po mojoj visini, nego zbog struje. Bolje da vam to sam rekao, nego da se ja komentiraju, tako. Hvala Kristina, hvala direktore još jedan put. Kristina, i to ne bilo koja Kristina, nego Kristina Glavan. I ja vam moram reći da sam jako, jako tužan zbog tebe, Kristina. Sad ti mene pitaš zašto sam ja tužan? Da. Tužan sam zato što je Kristini ovo posljednji nastup na Hrvatskom dječjem festivalu. Pa zašto, Kristina? Ne moreš više. Ja, ne moreš, 13 godina imaš, kako ne more zbog Stasa, sam okej, I explain that, okej, no problem. Ti ćeš onda pjevati, kad ne budeš mogla pjevati na dječjem festivalu? U školi pjevaš, bravo, a učiš ti njih malo neke naše hrvatske pjesme tamo u školi. Da, ali ne prihvaćaju baš, neka, hoće. Počeli su pričati hrvatski, ćeš počet će i pjevati hrvatski. Kristina Glavan zaključit će ovogodišnju festivalsku priču sa Zavjetom oca moga. Kristina Glavan! Zavjet, sad i zavjet, oca svoga.
Kristina.